Ne, dobre vijesti će doći, dakle, za razliku od svih drugih koji komentiraju to, ali većine ništa, niti mogu ništa, niti su stanje ništa. Popraviti položaj hrvatskih državljana koji su trenutno u pritvoru u Grčkoj, mi na tome radimo kontinuirano i uskoro ćete čuti dobre vijesti za njih i za njihove obitelji. Koje su to dobre vijesti? Hoće li se većina ili svi ipak vratiti na svoje vrijeme? Mi na tome intenzivno radimo, ja osobno i cijela vlada.